Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Broj migranata koji od početka izbjegličke krize ušao u Hrvatsku prešao je jučer brojku od 200 tisuća. Samo od ponoći do 9 sati ujutro u zemlju ušlo više od 2,5 tisuće migranata. U međuvremenu u Slavonskom Brodu u tijeku je užurbana priprema ininog skladišta za zimski izbjeglički kamp. Vojska, gradska komunalna poduzeća i stručne službe pripremaju teren za prihvatni centar koji bi trebao vrlo brzo biti u funkciji. Hrvatski Crveni križ i dalje poziva građane da se odazovu u velikoj akciji Pomozimo izbjeglicama na području Republike Hrvatske. Primaju novčane donacije putem donatorskog telefona 060 9011 te materijalne u obliku nekvarljive hrane, tople odjeće i obuće te higijenskih potrepština. Mi smo bazirani na pružanju humanitarne pomoći, to je ono što će biti naš posao i ovdje. I glavno je da se osigura ona osnovna humanitarna pomoć. Tu je prije svega riječ o hrani, vodi i higijenskim potrepštinama. Budući da dolazi hladnije vrijeme, to je onda i topla odjeća, deke i tako dalje. U sklopu projekta je policija izrađena aplikacija s detaljnim uputama kako na brz i jednostavan način uz fotografiju događaja policiju obavijestiti o potencijalnom prekršaju ili kaznenom dijelu. Tako građani događaje u čiju zakonitost sumnjaju mogu dojaviti policiji putem svojih pametnih telefona. Procedura je jednostavna. Za početak se pametnim telefonom fotografira događaj, pri čemu je poželjno imati uključene geografske koordinate, nakon čega se snimku pošalje središnjem portalu MUP-a. Ukoliko želi, građanin može upisati i komentar, odnosno opis događaja, te nastaviti anonimno komunicirati s policijskim službenicima koji zaprime poruku kako bi odmah odgovorili na eventualna dodatna pitanja. Znamo da je dosad bio jedini način komuniciranja građana s policijom putem telefona ili dolaskom u policijsku postaju, znači dojavljivanjem prekršaja kaznenih djela, mailom ili slično. Evo, ovakav vid komunikacije sa policijom je i bitan iz razloga kada nije moguće ostvariti telefonski kontakt ili ako postoji nekakva okolnost, situacija gdje se građanin može doći u dovesti, odnosno doći u nekakvu rizičnu situaciju. Danas se obilježava Svjetski dan osteoporoze. Od osteoporoze najčešće oboljeva stanovništvo srednje i starije životne dobi. Zbog toga što ne boli, teško je prepoznati, pa se još naziva i tiha epidemija. Proteklih godina sve više se govori o tome kako održati zdrave kosti. Upravo ovogodišnji dan osteoporoze posvećen je zdravoj prehrani za očuvanje zdravih kostiju. Kao kod većine kroničnih bolesti, najbolji način liječenja je prevencija. Zato se nastoji od samog početka poticati stanovništvo na zdravi način prehrane kako bi smanjili rizik oboljenja od osteoporoze. Iako je ovogodišnji dan osteoporoze namijenjen ljudima svih životnih dobi, poseban naglasak je na trudnicama. Znači, sa uzimanjem dovoljne količine kalcija, vitamina D, sa kontrolom njihovog statusa tijekom trudnoće, sa znači potrebnom količinom kalcija koju fetus dobiva unutar majke, jer ona dalje definira postignutu dobru koštanu masu s kojom će se roditi, a ona indirektno utječe i na mogućnost postizanja vršne koštane mase tijekom puberteta. Nakon Zadra košarkašice Broda na Savi u susretu drugog kola A1 lige u dvorani Vijuš sada su ugostile aktualne prvakinje Hrvatske Medvešćak iz Zagreba. Bila je to očekivana dominacija goši koje su još k tome imali šutersku večer, to je to glavni razlog njihove visoke pobjede s 95-50. Gošće su u utakmicu otvorile s 12-0, da bi nešto kasnije bilo 15-2, a vrijedi izdvojiti sjajnu Ivu Borović koja je u tom periodu postigla 3-30 te njenih tada 11 poena. Na kraju je prva četvrtina završila s 27-11, da bi se na odmor otišlo sa 49-21. Niti jednog trenutka Medvešćak nije podcjenjivao Brod na Savi, te se u nastavku utakmice prednost stalno povećavala na konačnih plus 45 razlike. U sastavu Broda na Savi ponovno je najmlađa Mihaela Lazić postigla i najviše koševa, i to 19, dok je do nje Ana Kolar ubacila 11, a Ivana Rosandić 10 poena. Cure su jako dobre i mi smo malo mogli bolje odigrati, ali cure su se stvarno pokazale da su odlične i drago mi je što smo se rotirali, što smo dobili svi priliku igrati. Pa slažem se da svima malo imamo tremu, kod svih je trema prisutna, ali nadam se da ćemo sljedeći put potruditi da malo te da zicere malo više zabijamo. Šutevi jesu toliko važni, ali previše fulanih zicere.
Do kraja dana prevladavaće umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz mogućnost malo kiše. Puhat će slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura između 8 i 13 Celzijevi stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.